Od nove godine zbog paketa poreznih rasterećenja rastu plaće, koliko još je nepoznato, no povećanje će najviše osjetiti građani s velikim primanjima. Osobe s invaliditetom ipak neće ostati bez osobnih asistenata. Resorna ministrica Nada Murganić najavila, natječaj se raspisuje do kraja mjeseca. Svečano u Iloku obilježen dan grada i blagdan Svetog Ivana Kapistrana u najistočnijem gradu 1000 stanovnika manje nego prije 5 godina. Sve nade polažu u razvoj gospodarstva što bi osigurati trebala nova poduzetnička zona. Dobre vijesti za dio stanara zgrada u ulici Hrvatskog zrakoplovstva u Vukovaru ove zime mogu očekivati nižu cijenu grijanja za više od 40% u odnosu na prijašnje godine. Dobar vam večer, vrijeme je za Dnevnik Vinkovačke televizije. Od nove godine zbog paketa poreznih rasterećenja građani mogu očekivati rast plaća. Dobra vijest i za 500-tinjak osoba s invaliditetom koji ipak neće ostati bez osobnih asistenata. A Hrvatski sabor neće ostati na najmanjem broju žena u posljednjih 15 godina nakon odlaska u izvršnu vlast i dolaska zamjena. U konačnici će u 9. sazivu parlamenta sjediti 25% žena. Više u pregledu vijesti dana. Porezno rasterećenje postaje prioritetni zadatak nove vlade, kazali su prvi dan svog mandata i premijer Andrej Plenković i ministar financija Zdravko Marić. Iako je još uvijek tajna što će se i kako mijenjati, ono što se zna je da se konzultacije privode kraju, a paket poreznih zakona u javnu bi raspravu trebao idući tjedan. Ono što najviše zanima građane, oporezivanje dohotka. Tako bi neoporezivi dio plaće trebao iznositi 3.750 kuna, a najveća stopa poreza na dohodak smanjila bi se s 40% na 36%. Radnici s malim primanjima već sada ne plaćaju porez na dohodak, pa promjenu neće osjetiti. Srednje plaće rasti bi trebale od 100 do 300 kuna, a najveće više od 1000 kuna. Promjene nastupaju početkom nove godine. Svi korisnici oko 500-tinjak osoba s invaliditetom koji se financiraju iz sredstava Europskog socijalnog fonda imat će osobne asistente i dalje. Rekla je u Hrvatskom saboru HDZ-ova Ljubica Lukačić i navela da su nađena i sredstva kojima će se premostiti vrijeme do okončanja natječaja koji će uskoro biti raspisan. Potvrdila je to i nova ministrica demografije i socijalne politike Nada Murganić, rekavši kako joj je to prvi radni zadatak u ministarstvu. Ozbiljno se radi na uklanjanju štete koja je nastala, poručila ministrica, pojasnivši kako su dokumentacija i natječaj kasnili, no ipak problem se rješava. Uz to ugovore bi, rekla je ministrica Murganić, mogla dobiti još 250 osoba s invaliditetom. Iako je prema rezultatima rujanskih izbora u ovom sazivu Hrvatskog sabora trebalo sjediti tek 19 žena, najmanje u posljednjih 15 godina, brojka je ipak promijenjena. Službeni podaci objavljeni nakon ustroja nove vlade, nakon što su u saborske klupe sjele zamjene za zastupnike koji su preuzeli dužnosti u izvršnoj vlasti, govore kako će u 9. sazivu parlamenta biti 30 žena. Gledano u postocima, u saboru trenutno sjedi 25% zastupnica, a to je europski prosjek za jednodomne parlamente, kakav je i hrvatski. Odlazimo na krajnji istok Hrvatske. U Iloku danas svečano obilježen je Dan grada i blagdan Svetog Ivana Kapistrana, zaštitnika župe i grada. U posljednjih 5 godina u Iloku se smanjio broj stanovnika za 1000. Problemi koji tište najistočniji grad još su i izraženiji nego u ostatku Slavonije. Ipak sve nade polažu se u buduće razdoblje u kojem bi trebala zaživjeti poduzetnička zona. Na svečanoj sjednici gradskog vijeća, osim što su pobrojane značajnije aktivnosti u minuloj godini, posebna pozornost posvećena je upravo iločkoj budućnosti. Nagrađeni su svi učenici srednjih škola kao i studenti koji su prošlu godinu završili s odličnim uspjehom. Hrvatski sindrom iseljavanja stanovništva nije izbjegao niti Ilok. Po zadnjem popisu stanovništva, ovaj gradić na samom istoku Lijepe naše broji 5100 stanovnika. No, jedno su brojke na papiru, stvarnost je nešto sasvim drugo. Međutim, po onome što dobijamo podataka iz komunalnog poduzeća, to bi moglo biti negdje tek možda oko 4000 do 4050 stanovnika da živi sada ovdje. Problemi, isti kao i svugdje, posebice u Slavoniji. Nezaposlenost, odsječenost od središnje Hrvatske, gospodarstvo na koljenima.
Ipak zrake sunca iznad grada se naziru, i to na onom ključnom pitanju za boljitak života i prije svega presudnom za ostanak građana u svom gradu. Naime, uskoro bi mogla zaživjeti poduzetnička zona u Iloku. Koje već nekoliko godina pokušavamo riješiti sa Ministarstvom poduzetništva i sa Državnim uredom za upravljanje državnim imovinom. Neki dan smo dobili tu darovnicu i imamo investitore koje smo i prije planirali, koji su bili zainteresirani i dalje su zainteresirani, i ja se nadam da će to biti ona neki pogonski kotač kako bi Ilok konačno krenio u tom gospodarskom dijelu. Najznačajnija je ovo točka istaknuta na održanoj svečanoj sjednici povodom Dana grada Iloka. Najava unosi optimizam za budućnost, no i u proteklih godinu dana u najistočnijem gradu u Hrvatskoj bilo je radno. Izdvojeno je ovom prilikom i ono najznačajnije postignuto. A to je kanalizacijski sustav i sustav odvodnje u Babskoj cijeloj i u Šarangradu, a također i infrastruktura cestovna u tim naseljima će biti dovršena tijekom iduće godine. U Iloku smo imali nekoliko projekata vezano za također obnovu kanalizacijskog sustava, odnosno odvodnog sustava i vodoopskrbnog sustava. Sve je to bilo negdje u visini oko 45 do 50 milijuna kuna. Grad Ilok, ljepota na istoku Hrvatske, naše županije. Nažalost, evo, situacija je tako da je vrlo teško ovdje, se ljudi naseljavaju, odlaze mladost, pa i prepolovio se i grad Ilok sa brojem stanovnika, ali uporno se dalje radi. Sav rad se isplati ponajviše zbog mladih, na koje se nije zaboravilo ni ovaj put. Što više, nagrađeni su svi učenici srednjih škola kao i studenti koji su prošlu godinu završili s odličnim uspjehom. Ono što posebno raduje, želja je mladih za ostankom u Iloku. Pa nije toliko teško, uz trud i rad sve se da napraviti, tako da jednostavno kad se potrudim. Gdje se vidiš u budućnosti? Pa to još nisam sigurna gdje put odvede, a s ovakvim uspjehom sve se da napraviti. Hoćeš li možda ostati u Iloku? Da, to bi mi bilo odlično. Pa na fakultet naravno negdje dalje, a sad ako mogu, htjela bih ostati ovdje ako nađem neki posao. Ostanku mladih u Iloku volonterskim djelovanjem na području sporta uvelike utječe i Krešimir Dermišek, koji je za isto primio i posebno priznanje. Pa dobri smo, uvijek smo dobri, uvijek smo među prva tri mjesta, uvijek. A sad igramo u Ligu Slavonije i Baranje i biti drugi, treći uvijek u Ligi Slavonije i Baranje. Koja se igra skroz u Slavonskog Broda, ja mislim da je to veliki uspjeh za jedan mali grad Iloka. Nadamo se da će Iloki na gospodarskom planu ući u Ligu najboljih. Za Vukovarce stanare zgrada u ulici Hrvatskog zrakoplovstva na brojevima od 41 do 51 konačno stižu dobre vijesti. Ove zime mogu očekivati 42% nižu cijenu toplinske energije u odnosu na prijašnje godine. Naime, tvrtka Tehnostan uspješno je realizirala projekt u okviru kojega su stare kotlovnice na lož ulje zamijenjene pod stanicom koja je spojena na toplanu Borovo naselje. Projekt vrijedan 452 tisuće kuna, u najvećem 90% u postotnom iznosu sufinancirao je grad Vukovar. Za stanare ovih zgrada nova sezona grijanja donosi i dobre vijesti, bolje reći odlične, s obzirom na traume koje su doživljavali dosad iščekujući enormno visoke račune za grijanje i toplu vodu. Ovisno o veličini stanova, računi su znali ići do 4000 kuna. S time da je ovdje nekakva prosječna kvadratura oko 60 metara kvadratnih, dakle imamo stanove od 48 metara kvadratnih do cirka 90. No, ovakvih financijskih scenarija od sad neće biti, s obzirom na to da je vukovarski Tehnostan realizirao projekt koji je promijenio način grijanja. Na način da se ova kotlovnica na lož ulje, koja je bila dosta neekonomična, posebice u ljetnom periodu kada je se trošila samo potrošna topla voda, zamijenila se sa jednom podstanicom. Koja je pak sad spojena na toplanu Borovo naselje. Osim toga, projektom je instalirano i 800 metara unutarnjih izolacija zgrade, čime se smanjuje gubitak topline. Dakle, možemo reći da je ovo jedan u nizu uspješno provedenih projekata energetske učinkovitosti, jer ne svodi se energetska učinkovitost samo na one građevinske radove. Evo, sada smo pokazali kako je moguće i kroz strojarske instalacije napraviti učinkovitije i pouzdanije i jeftinije grijanje. Prestanak grijanja na lož ulje plus je dakle i za zaštitu okoliša, ali i za zaštitu novčanika stanara ovih zgrada, jer su neki odvajali mjesečnu plaću samo za grijanje i toplu vodu. Ušteda, odnosno poravnanje cijene, bit će itekako uočljivo.
Sada cijena toplinske energije spada u onu reguliranu cijenu i već sada možemo reći, objavili smo ga na našim internet stranicama, da je to smanjenje za 42%. To je definitivno dobra vijest za suvlasnike stanova Hrvatskog zrakoplovstva 41 do 51. Nama je to svakako korak naprijed. Godinama smo nekako čekali da se nešto promijeni jer su stanari imali izuzetno velike račune. Ovo će definitivno biti korak ka tome da se ti računi smanje, da uštedimo energiju. Projekt vrijedan 452 tisuće kuna koji je riješio dio akutnog problema Vukovaraca u najvećem 90%-tnom iznosu sufinancirao je grad Vukovar. U konačnici 30% predviđamo manje troškove po računima uz ono smanjenje koje je već napravljeno u ostalim stanovima, odnosno stanovima koji se griju putem centralnih toplana u Borovu naselju i na Olajnici. A kad je o loživom ulju kao primarnom energentu riječ, takav način grijanja u Vukovaru nakon ovog projekta više nije aktualan, te se od sada okreću novim tehnologijama kao što su plin, pelet i kondenzacijska tehnologija, najavljuju iz Vukovarskog tehnostana. Središnji odbor Udruge specijalne policije iz Domovinskog rata dao je punu potporu Josipu Klemu i njegovoj inicijativi za suradnjom hrvatskih branitelja sa srbijanskim veteranima. Odlučeno je na današnjoj sjednici. Predsjednik središnjeg odbora Ante Blažević kazao je kako Klem nijednu odluku nije donio samo inicijativno, te time odbacio medijska nagađanja kako će Klemu izglasati nepovjerenje i smijeniti ga. Što se tiče samog susreta s veteranima iz Srbije, Blažević je pojasnio kako očekuju da, ukoliko do toga dođe, organizaciju preuzmu državne institucije, a da će oni kao udruga susret podržati. Suradnja branitelja u Domovinskom ratu i 25 godina poslije, naziv je okruglog stola održanog u Vukovaru u organizaciji Udruge braniteljica Domovinskog rata Vukovarsko-srijemske županije. Cilj je bio kroz izlaganja sudionika prikazati ujedinjenost branitelja 1991. godine i što se s tim istim braniteljima događa danas. Kao i njezine muške kolege, Iljana je bez razmišljanja 91. godine znala što činiti. S oružjem u ruci braniti domovinu bila joj je i čast i obveza, znala je u što se upušta. No nije znala da će slike iz rata vrtiti u glavi i 2,5 desetljeća poslije. Ja još uvijek jako puno toga vučem. Iz 91. savjet od svih stručnih osoba mi je da to maknem od sebe. Još uvijek nisam uspjela. Ne samo da nije uspjela, već je, kaže, svoje traume prenijela na dijete. Ja imam dijete 94. godište koje je istraumatizirano radi mene, koje veze s ratom nije imalo. Veliki je to problem, smatraju braniteljice. Kao nositeljice obitelji, supruge i majke, nikada se nisu isticale, ni za vrijeme rata, ni danas. No marginalizacija je učinila svoje. Nebriga države također. Umjesto da se poučena iskustvom drugih zemalja pobrine za braniteljice i branitelje, država je problem odlučila riješiti ranim mirovinama. I kao da je sa sebe time skinula odgovornost. A braniteljima je bio potreban rad i stalna stručna podrška kako bi se broj oboljelih od PTSP-a sveo na minimum. Pa tako evo sada gledam kad je ministarstvo pokrenulo ovaj projekat sistematskih pregleda. Ja tek sada vidim koliko su ljudi zatvoreni, koliko zapravo neki iz straha da ne vide da su bolesni, neki iz drugih strahova jednostavno to ne žele prihvatiti. Zato treba stalno razgovarati i moramo si međusobno pomagati, baš kao što smo to radili i 91. Čulo se na okruglom stolu kojemu je okosnica bila suradnja branitelja u Domovinskom ratu i 25 godina poslije. Razgovor jako, jako puno može pomoći ljudima i to sam primijetila kod mojih članica. Što više razgovaramo, lakše im je i onda kažu mi smo ipak rame za plakanje jedna drugoj. Razumiju se međusobno, pokazuje to i ovaj okrugli stol na koji su se odazvali uglavnom članovi stradalničkih udruga, no podršku šire javnosti često nemaju. Treba pronaći način kako doprijeti do građana općenito, a mislim da i sami branitelji i stradalnici trebaju kroz svoje projekte provoditi aktivnosti kojima bi se približili toj općoj populaciji građana.
Razgovor i zajedništvo, to je ono što treba braniteljima, a u isto vrijeme kažu ne trebaju se mladima stalno servirati priče iz Domovinskog rata. Nove generacije treba pustiti da krenu dalje. Da se djeci pruži nekakav drugi oblik života, a ne da im se non stop serviraju branitelji, jer moja čerka kaže meni je dosta vas branitelja, pustite nas da živimo. U Udruzi braniteljica vrijeme ispunjavaju i jednotjednim radionicama. Tamo izražavaju svoju kreativnost i barem na jedan dan ne vraćaju misli na rat. No podršku očekuju i od države. Da su je na vrijeme dobili, bilo bi i manje suicida branitelja i manje oboljevanja, a životni vijek bio bi im barem bliži onome prosječnog građanina. Ovako, branitelji umiru 22 godine ranije od prosjeka. Članovi Udruge Mađara Vukovara i predstavnici grada Vukovara zajedno su obilježili 60. obljetnicu Mađarske revolucije, kada su 1956. godine izginuli mnogi Mađari, ponajviše studenti koji su i prvi pokrenuli pobunu protiv komunizma, tražeći slobodu govora i naroda. Na temu tih događaja u Mađarskoj kući otvorena je izložba, dok je na kuću izvješena mađarska zastava s izrezanim središnjim krugom. Spomen je to na mađarske zastave s kojih su studenti tijekom revolucije izrezivali komunističke simbole. Revolucija je ugušena u krvi, mnogi su pobijeni, poslani u zatvore ili protjerani, a mnogi su svoj novi dom pronašli upravo u Hrvatskoj. Stoga su dvije zastave na Mađarskoj kući podsjetnik na žrtve za slobodu iz 1956. ali i na veliko mađarsko-hrvatsko prijateljstvo koje se pokazalo u najtežim trenucima obiju država. Baš upravo zbog toga za naše prijateljstvo između Mađara i Hrvatske, a da ne kažemo da u gradu Vukovaru koliko radimo zajedno, koliko nas cijene i većinski narod, i to je jednostavno to prijateljstvo dalje će živjeti. Bez obzira da nas je to komunizam prije neki dan i opet će biti za koji dan fašizam, nacizam i tako dalje, naravno da sve to je donijelo puno zla čovječanstvu u cjelini i da trebamo naglašavati, ako ni zbog čeg drugog, zbog naših budućih generacija, da znaju da nije dobro zatirati bilo čiju slobodu i prava. U Karlovcu je održana svečana primopredaja 8 vatrogasnih čamaca za unutarnju plovidbu u organizaciji Hrvatske vatrogasne zajednice. Među 8 vatrogasnih zajednica u Hrvatskoj čamac je uručen i vatrogasnoj zajednici Vukovarsko-srijemske županije. Vrijednost čamca je 100.000 kuna, prilagođen je za unutarnju plovidbu, dužine 6 metara, kapaciteta prijevoza 8 osoba. Vatrogasci su neizostavan segment u obrani od poplava, stoga su ovakvi čamci neophodna oprema pri spašavanju ljudi, životinja i materijalnih dobara u poplavama, a njihova izrada financirana je sredstvima premije osiguranja od požara, te ostaju u vlasništvu Hrvatske vatrogasne zajednice i po potrebi će biti dislocirani i na druga područja Republike Hrvatske, rečeno je ovom prigodom. U organizaciji Udruge za uzgoj i zaštitu životinja Feniks u prostoru Borovskog vrtića otvorena je 8. izložba akvaristike i teraristike. U ambijentu koji dočarava njihova prirodna staništa izloženo je 10 tropskih akvarija i čak 65 terarija i vivarija. A svi koji žele vidjeti što se u njima krije mogu to učiniti do 22. listopada, do kada je izložba otvorena. Ovo je Diego, već pitomi piton koji je gmizao po brojnim izložbama, a gdje god dođe izaziva oduševljenje i pozira koliko god treba. Ona pokupi bitne informacije tipa koliko je, na koliko je visokom, šta je, koliko je daleko od nečega ili nije. Je, mazi se sa mnom, vidiš kako je dobra. No, uz Diego u 65 terarija na izložbu je stiglo još 14 zmija, ali i čak 26 tarantula, 24 tropske žabe, 21 škorpion, 12 guštera i 3 kornjače, a tu je i 10 akvarija s tropskim ribicama. Zmije, pauke i ostalu, često ne baš omiljenu životinsku ekipu, djeca su gledala sa sigurne udaljenosti iza stakla. Nešto mi mirno djeluje, ha? Pa, odmaram se. Jel bi volio imati ovakvu jednu tarantulu kod kuće? No ima i onih koje ove životinje ne straše, da pače imaju ih kod kuće. Imaju pse, mačka, ti zmiju. Da. Pa kako to? Pa tata kupio. A tata kupio, znači ne bojiš se zmija? Ne, mogu je držati na ruci. Odagnati strah kod djece i ukazati na potrebu zaštite i ovih životinja upravo su neki od ciljeva Udruge Feniks, koja je izložbu akvaristike i teraristike organizirala po 8. puta.
Najprije zaštita životinja, uzgoj i da jedni drugima, koliko god je to moguće, pomognemo u tom uzgoju, da razmjenjujemo iskustva. U uzgoju i držanju životinja, od kojih se mnoge mimo izložbi mogu zaista rijetko vidjeti. Ja bih izdvojio možda nekakve posebne vrste tarantula koje su čak i opasne. Imamo tu i nekakve posebne vrste škorpiona koji su također vrlo opasni. Na određenim su popisima vrlo zaštićenih i ugroženih životinjskih vrsta koje i ne možete držati ukoliko nemate za njih specijalne dozvole. A oni koji ipak nisu zainteresirani za tarantule, škorpione, zmije i ostale ozloglašene životinje toliko da ih dođu vidjeti uživo, njih očekuje ipak pitomija izložba. Naime, udruga Feniks organizira izložbu golubova, peradi, kunića i egzotičnih ptica koja će biti održana od 28. do 30. listopada. I Dnevnik je gotov, no ostanite i dalje uz naš program u 20 sati i 30 minuta. U emisiji Tambure za dušu čeka vas Martina Golubičić i ovoga puta sa zanimljivim gostima, ženskom vokalnom skupinom Nene, a pridružit će im se i Miroslav Škoro. Uz to tu su i brojna iznenađenja i nagrade za gledatelje, no značite više ako ostanete uz naš program. Hvala vam za pozornost i ugodan početak vikenda. Doviđenje.